Zamjenik pomoćnika državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država Matthew Palmer na konferenciji za medije sumirao je utiske online razgovora sa crnogorskim zvaničnicima tokom prethodnog dana. Za vladu je važno da udvostruči napore na jačanju vladavine prava i suzbijanju korupcije. Sjedinjene Države su spremne da podrže ovu vladu kao partner, prijatelj, saveznik i da rade zajedno kako bi pomogli reforme i promjene koje će pomoći Crnoj Gori. Imamo sličnu viziju kao crnogorska vlada koju je izabrao narod, a to je evropska budućnost, Crna Gora usidrena na zapadu, otvorena za strane investicije. Novinara je zanimao i da li očekuje da će kohabitacija biti uspješna u Crnoj Gori, te šta su najveći izazovi. Vjerujem da je predsjednik Milo Đukanović spreman da sarađuje sa novom vladom. Optimističan sam da će se kohabitacija pokazati uspješnom u slučaju Crne Gore. Sjedinjene Države će učiniti sve što mogu da kohabitacija bude uspješna. Upitan kako ocjenjuje mogući ruski uticaj na novu vladu, jer su pojedini ministri i premijer bliski Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Palmer je kazao kako zvanični Vašington brine ruski uticaj ne samo u Crnoj Gori, već širom Zapadnog Balkana. Ivana Vučinić, Prva televizija.